Dobrodošli, ovo su Kontrasti, ja sam Adnan Rondić. Izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini ne izlaze iz fokusa javnosti ove zemlje. Novu dimenziju ovoj temi posljednjih dana daju informacije o intenzivnijem angažmanu predstavnika Europske unije u Bosni i Hercegovini u pokušaju rješenja ovog pitanja. Šta izmjenama izbornog zakona želi postići HDZ Bosne i Hercegovine? Kakav je prema ovom pitanju odnos političkih partija koje uglavnom okupljaju bošnjačko biračko tijelo? Na koji će način pitanje izmjena izbornog zakona utjecati na predstojeće opće izbore koji se održavaju u oktobru ove godine? Gosti ovog izdanja Kontrasta su Halid Genjas, delegat u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, i Bariša Čolak, predsjedavajući Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Dobrodošli u Kontraste. Gospodine Genjas, odmah za početak pitanje, koliko je zaista međunarodna zajednica posljednjih sedmica, evo da tako kažemo, involvirana u pokušaj rješavanja ovog pitanja i na koji način? Međunarodna zajednica je, mislim, u dobroj mjeri svjesna odnosno predstavnici međunarodne zajednice svjesni u kojoj mjeri su doprinijeli u kuhanju ove kaše. I imajući u vidu i ranije i varijante izbornog zakona i odluke Ustavnog suda i tako dalje, i međunarodna zajednica u ovom trenutku u prvi plan stavlja pitanje Doma naroda i pokušava zaista pronaći rješenje. Međutim, kao i mi koji se bavimo tim od domaćih političara, i oni pri pokušaju da pronađu rješenje suočavaju se sa Ustavom Federacije i sa odlukom Ustavnog suda, koje su na neki način u pravnom smislu imaju određenih sudaranja. I naravno suočavaju se s činjenicom da je za bilo koje rješenje potrebno promjena izbornog zakona ili promjena Ustava ili jedno i drugo. I da je zato potrebna politička saglasnost i volja značajnog broja političkih stranaka. I onda nastoje, rekao bih, zaista intenzivnije posljednjih dana osigurati potrebnu podršku političkih stranaka da se to riješi. Evo, gospodine Čolak, kakav je vaš stav o prijedlozima koji posljednjih dana dolaze od predstavnika međunarodne zajednice? Pa vidite, predstavnici međunarodne zajednice nama stalno kažu da mi trebamo napraviti rješenje. Dakle, ne da oni ili bilo tko drugi treba praviti rješenje. Naravno, njihova pomoć je jako bitna. Kao što je kolega Genjas rekao, pa dosta ovih problema koje mi sada imamo, ne samo sa izbornim zakonom, rekao bih čak i sa ustavima. Dakle, kažem, namjerno u množini ustavima, jer je u Bosni i Hercegovini više ustava, a dobrim dijelom su determinirani potezima međunarodne zajednice. Posebice misli na federalni ustav, gdje je jako velik broj amandmana na ustav nametnut od strane međunarodne zajednice. Dakle, mi smo imali jedno vrijeme zajedničke skupne sastanke predstavnika političkih stranaka, pa smo onda imali odvojene sastanke s predstavnicima međunarodne zajednice i zadnji sastanak je bio opet skupni sastanak. Ovaj gdje međunarodna zajednica, kažem, pokušava evo pomoći na određen način. Naravno da ne treba ni očekivati nekako servirano rješenje od strane međunarodne zajednice, bez obzira na različite stave pojedinih političkih stranaka. Ja mislim da smo mi ti koji ipak moramo konačno kreirati rješenje. Jesu li vama kao osobi koja je visoko pozicionirana i zbog naših gledatelja u regiji, u Hrvatskoj demokratskoj zajednici Bosne i Hercegovine, prijedlozi koji dolaze iz međunarodne zajednice, da kažem, prihvatljivi? Pa ja ne mogu govoriti o konkretnim prijedlozima, izuzev što je međunarodna zajednica nudila različite, rekao bih, primjere kako bismo mi došli do konačnog rješenja. Ja bi to tako shvatio, barem u ovom dijelu u kojem sam ja sudjelovao razgovorima. Znači, oni zaista pokušavaju pomoći, tu apsolutno nema dileme. Tu su uključeni kako Europska unija, dakle uključeno su i predstavnici OSS-a, američkog veleposlanstva, jedno vrijeme također je bila određena pomoć od strane ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Oni naravno kažu da trebamo naći kompromis i kompromis je svakako moguće naći, međutim postoje određena ograničenja i rekao bih gabariti u okviru koji morate naći taj kompromis. Dakle, kad je riječ o odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, morali bismo naći, dakle, isključivo rješenje u okviru
odluka Ustavnog suda. Znači, problem je očigledno neprihvaćanje od strane svih političkih stranaka tog legitimnog predstavljanja uz uvažavanje ovog što je kolega Genjac rekao da postoje razlike između izbornog zakona i Ustava federacije. Međutim, postoji odluka Ustavnog suda koja to na vrlo jasan i precizan način kaže što je problem i kako ga treba riješiti. Ja mislim, ako ima političke volje, da mi možemo to riješiti u okviru ovog vremena koje je ostalo, mada je svaki dan, naravno, sve manje vremena. Evo, doktore Genjac, šta je ključni kamen spoticanja, tako da kažem, između onoga što jesu zahtjevi s jedne strane HDZ-a Bosne i Hercegovine i ostalih političkih partija koje okupljaju hrvatsko biračko tijelo i uvjetno rečeno ovog drugog bloka, između ostalog, evo, vi ste predsjednik glavnog odbora Stranke demokratske akcije. Morat ću vrlo kratak uvod. Dakle, Dom naroda parlamenta federacije. Potreba nam je taj uvod, izvolite. Dakle, Dom naroda parlamenta federacije je dom koji se, čija je kompozicija zasnovana na predstavnicima koji se biraju iz kantona. Tako je ustavna pozicija odredila. I to Ustav federacije kaže da se iz svakog kantona bira po jedan predstavnik svakog konstitutivnog naroda. Ukoliko takvog ima u skupštini tog kantona, bira se za Dom naroda. A ostali se biraju zavisno od jačine brojnosti stanovnika određene etničke pripadnosti po kantonu. To je jedna stvar. Druga stvar, Dom naroda u parlamentu federacije je postavljen na način da je on de facto drugi građanski dom u smislu svojih zakonodavnih nadležnosti, u smislu zaštite vitalnih interesa, destruktivnosti, pa vitalni interes određenog naroda, pa i, što je posebno značajno, i u smislu predlaganja izvršne vlasti. Dakle, Dom naroda, odnosno klubovi, predlažu predsjednike i dopredsjednike federacije, opet ovi premijera vlade federacije, i odatle potiče taj proces imenovanja izvršne vlasti, tu je značaj Doma naroda. E sad, Ustavni sud je u svojoj odluci zaista u jednoj rečenici rekao da je Dom naroda Dom naroda. I tu imamo nekakvu, rekao bih, nastojanje da se Dom naroda situira kao Dom naroda. Međutim, cjelokupna struktura Ustava federacije, taj ustavno-pravni aranžman federacije, obzirom da Dom naroda ima sve te nadležnosti, da on je de facto drugi dom, građanski dom. Pored ovog kapaciteta zaštite vitalnih interesa, on je ima potpunu zakon. Ništa se ne može u federaciji usvojiti da drugi narod ne usvoji. Pa čak ni zakon o uzgoju pčela. E, čemu je onda problem? Pazite. Dakle, imamo sad nastojanje, kako to se naziva, da legitimni predstavnici, da određeni narod isključivo bira određene predstavnike tog naroda u Domu naroda, zavisno od čiste matematike. I na taj način, što je otprilike nama najviše smeta u prijedlogu HDZ-a, se reducira prostor sa koga se predstavnici jednog, drugog ili trećeg naroda biraju. Na taj način se značajan broj možemo kantona... Možemo li jedan plastičan primjer dati na primjer, da se razumije na primjer, bolje? Po prijedlogu HDZ-a, Bošnjaci iz Posavskog, Livanskog kantona ne bi mogli biti ni birati, ni biti birani u Dom naroda. Druge strane, Hrvati, recimo iz Sarajevskog kantona, Umsko-Sanskog kantona, ne bi također mogli birani, niti birati u Dom naroda parlamenta federacije. I sad, tu imamo dva koncepta. Pazite, ako je to drugi dom, to je postojeći aranžman. I poslanici u kantonalnim skupštinama biraju se kombinovano. Dakle, svi građani biraju poslanike, a onda kad se oni izaberu, oni po etničkoj pripadnosti biraju za Dom naroda, zavisno kako se izjasni. I onda Dom naroda ima taj kapacitet, de facto potpuni kapacitet. Ja mislim, ako hoćemo da se opredijelimo, da mijenjamo koncept i da to bude isključivo Dom naroda i zaista Dom naroda, ima smisla onda da to budu predstavnici naroda zavisno od brojnosti, ali u tom slučaju tam Dom naroda bi zaista trebao imati kapacitet Dom naroda. I tu je naša razlika. Gospodine Čolak. Pa vidite šta je. Dakle, pitanje ovog reduciranja, to je nekako u fokusu javnosti, reduciranje prava ljudi da budu birani i da budu izabrani. Evo, kakav je vaš stav, kakvo je vaše obrazloženje? Vidite o čemu se tu radi. Naime,
ja tvrdim, a to se možete i sami uvjeriti, da je odluka Ustavnog suda posve jasna. I dakle, ne na jednom mjestu, nego na nekoliko mjesta Ustavni sud je podvukao posebno da je Dom naroda prvenstveno ili prioritetno dom... Da dakle, samo pojasni, je riječ o Ustavnom sudu Bosni i Hercegovine. Da, Ustavni sud Bosni i Hercegovine. On je regiji, rekao jeste da je Dom naroda Dom konstitutivnih naroda, ne Dom kantona. I po toj logici ne mora iz svakog kantona biti izabran predstavnik jednog, drugog ili trećeg naroda. Jer to nije Dom kantona. Da je to Dom kantona, da smo mi jedna nacionalna država, pa da želimo sve prostore, dakle, po tom, po određenim razlikama, jeli, u okviru jedne te iste države, kao što to imamo u drugim državama Europe, to je druga stvar. Međutim, ovdje se radi o nečem drugom. Dakle, Dom naroda jeste Dom konstitutivnih naroda i ovdje je samo djelomično mi se složio sa gospodinom Genjcom, samo ovim prvim dijelom. Naime, i do sada i u buduće građanski princip će biti predstavljen u prvom krugu gdje se biraju zastupnici u kantonalne skupštine. Međutim, u drugom krugu, kad se biraju u Dom naroda federalnog parlamenta, tu nema više građanskog principa. Tu je dakle čisto nacionalni ključ. E sad, zašto nema, sad ću pojasniti da, ovo, da. Zašto nema u pojedinom, zašto je naš prijedlog takav? Iz prostog razloga što, rekao sam već da je Ustavni sud rekao da Dom naroda nije Dom kantona, nego Dom konstitutivnih naroda, mi imamo 17 izaslanika ili delegata, kako hoćete, i svako od konstitutivnih naroda u Domu naroda. Kad vi 100 podijelite sa 17, dobijete postotak od 5,88 postotaka udjela jednog naroda. Znate, sad, riječ je o dvije županije ili dva kantona o kojima je malo čas bilo riječi. Znate, tamo živi 0,5% Bošnjaka. Zaista 0,5% Bošnjaka. Kad bismo mi napravili izborne jedinice, isključivo za Dom naroda, znate, razlika je u broju stanovnika pojedinog konstitutivnog naroda jako velika. Imate svega 56.000 Srba u federaciji. Imate 500.000 Hrvata, 497 po zadnjem popisu, da. I 1.560.000 Bošnjaka. Ako to podijelite, dakle, sa 17, dobit ćete da bi jedna izborna jedinica trebala biti od 90.000 stanovnika koja bi davala jednog izaslanika za Dom naroda kad je riječ o Bošnjacima. Svega 30.000 kad je riječ o Hrvatima ili svega 3.500 kad je riječ o Srbima. Razumijete? Da. Dakle, ovdje se radi o Domu na federalnoj razini i on treba predstavljati narode. Dakle, kad je riječ o građanskom principu, postoje zastupnički domovi po građanskom principu jedan čovjek, jedan glas i ovdje je djelomično to zastupljeno u ovom prvom krugu glasovanja. Međutim, vi ne možete imati legitimno zastupanje pojedinog konstitutivnog naroda, odnosno šta nam se dešava? Dešava se da jedan narod koji je većinski onda bira pripadnike naroda koji je manje brojen. A to naročito posebno utječe na formiranje izvršne vlasti u federaciji. Jer je dovoljno 1/3 u Domu naroda izaslanika da praktično odluči ko će biti predsjednik, odnosno do predsjednici federacije, da. Na kraju vlada federacije. To je jako nekako bitno. Nekako, je li fokus posebno u zadnje vrijeme jeste na Domu naroda federalnog parlamenta, ali postoji čitav niz drugih pitanja oko kojeg nema jasnog slaganja. Šta je sa izborom članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, doktore Genjice? Ja vrlo kratko da se osvrnem. Samo, dakle, da se osvrnem. Dakle, manipulacije koje su se pokazale ne tako često, koje postoje, treba rješavati na drugi način. Međutim, moramo se zaista zapitati da li, bez obzira koji je broj nekog stanovništva u nekom kantonu, da li se smijemo upuštati da tim građanima ukinemo mogućnost da biraju i budu birani u Dom naroda? Jer druga logika kad je u pitanju, ako insistiramo na Dom naroda, vrijedi. Dakle, upravo narod koji je malobrojan u nekom kantonu, upravo je on najviše zainteresan za pitanje od vitalnog interesa. I druga stvar, sukobljava smo se sa evropskim konvencijama na koje smo se obavezali i imat ćemo novi slučaj, recimo Pilav. Da. To je jedna stvar. Dakle, tu moramo tražiti kompromis na relaciji da osiguramo svim građanima
za prostora federacije i svim narodima i svih kantona da mogu biti birani i budu birani. Ima li tu kompromisa, gospodine Čolak? Vratit ćemo se na predsjedništvo. Šta bi mogao biti? Naravno da ima kompromis, ali opet kažem, kompromis se mora tražiti u okvir odluke Ustavnog suda. Znate, ne možete vi, pazite, mi smo do sada imali zaista tako da su dakle, zaista isključivo iz većinskih kantona izbornih jedinica, većinskih bošnjačkih, da je birano 2/3 Bošnjaka, 2/3 Srba, ne znam, 1/3 Hrvata, 4/5 ostalih. I to je onda utjecalo na formiranje izvršne vlasti, razumijete? Dakle, u takvom slučaju je jedan narod zapravo bira drugom političke predstavnike. Što se tiče ove, dakle, odnosa da bi eventualno moglo doći do problema diskriminacije, znate, ako su pravila ista prema svima, onda tu nema diskriminacije. Ako je jedno pravilo prema jednima, a drugo prema drugome, onda je tu diskriminacija. Dakle, ne može tu doći do diskriminacije, ja sam uvjeren, dakle, u ovakvom načinu poimanja stvari. Ja znam da je teško se zapravo odreći tog statusa quo koji je sada, ali mi ćemo morati ići u tom pravcu u buduće, inače ćemo stvarati stalno političke krize koje su svima samo na štetu, nikome od koristi. Curi nam vrijeme da se osvrnemo, oprostite, barem kratko, na predsjedništvo i izbore u Mostaru. Kad je u pitanju izbor članova predsjedništva, tu je zaista iz razumljivih razloga u drugom planu zbog toga što je provođenje presude u predmetu Sejdić-Finci Evropskog suda za ljudska prava prioritet. Nema sad volje u ovo uzavrelo predizborno vrijeme i već dugo vremena se o tome razgovara. Nema trenutno, nema mogućnosti, prohodnosti da se promijeni ustav u smislu provođenja presude Sejdić-Finci, a mi nismo zaista spremni bilo šta u pogledu izbora članova predsjedništva mijenjati na način da se udaljimo od presude Sejdić-Finci. Gospodine Čolak. Pa vidite, kad je riječ o predsjedništvu, zaista, mislim, jako često se čuje ova riječ da se udaljimo od presude. Mi se zapravo bismo se jako približili kad bismo mi dakle, postigli jedan kompromis, jedan sporazum, pa i članove predsjedništva kao i izaslanike za Dom naroda birali temeljem dakle, legitimnog izbora i legitimnog zastupanja. Jednostavno, mi smo imali do sad dva slučaja da su zaista većinskim bošnjačkim glasovima dva puta izabran član predsjedništva u Bosni i Hercegovini i 2010. i 2014. godine. Šta mislite, naravno, samo jednu sekundu, šta mislite na ovu najavu gospodina Komšića da će se ponovno kandidirati za člana predsjedništva, pa ćemo nastaviti, gospodine Čolak, evo da ovu dilemu riješimo ako ima. Postojeća ustavna situacija je takva da kaže da se za prostora federacije biraju dva člana. Jedan Hrvat, jedan Bošnjak. A građani federacije biraju ta dva člana. I mi možemo imati zamjerke. Možemo i personalno imati odnos prema tome, ali kakav to je ustavno pravo. Kakav je vaš personalni odnos, dakle, evo, prema jednoj vrsti bojazni koju možemo osjetiti, koju možemo svjedočiti? Ovo znači da svaki građanin federacije ima legitimno pravo da se kandidira i da u skladu sa ustavom i postojećim rješenjima o izbornom zakonu bude izabran. Ja mislim da bi bilo najbolje da se osigura da, obzirom da je situacija takva, da se osigura Hrvatima da u što je mogućoj mjeri većoj utiču na izbor člana predsjedništva. I mi smo ta rješenja, te vrste i sa tim ciljem i predlagali i podržavali. A sve dok se Ustav federacije ne promijeni, takva je situacija i ona je legitimna. Gospodine Čolak. Evo, samo ću nastaviti. Naime, ja mislim da ne treba samo dati mogućnost Hrvatima da mogu utjecati na izbor člana predsjedništva. Mislim da im treba dati jednaku mogućnost kao i što imaju druga dva naroda. Ja mislim da je to korektan pristup i nama nitko ne smeta da mi kroz izborni zakon uredimo tu materiju, jer Ustav nije zabranio, dakle, naravno da se biraju iz federacije. Ali mi izbornim zakonom možemo napraviti, ne bezbroj, ali imamo nekoliko varijanti, jednu smo i ponudili, na koji način dakle, mogu Bošnjaci izabrati člana predsjedništva. Dakle, oni uvijek mogu, ali da i Hrvati mogu izabrati člana predsjedništva. To nije nerješivo i to pitanje smo mi ponudili kroz naš prijedlog. Međutim, nažalost, to nije bilo prihvaćeno. Čak šta više, naš prijedlog
je bio na ocjeni, dakle, Ustavnog suda i on je kao takav prošao. Dakle, nije Ustavni sud utvrdio bilo kakvu diskriminaciju prema bilo kome. Nije Ustavni sud utvrdio bilo kakvu neustavnost naših prijedloga. Međutim, nažalost, nema političke volje i mi se jednostavno bojimo, ako to ne riješimo, da ćemo opet doći u poziciju da nam drugi biraju naše političke predstavnike. Detektiramo i ovaj put neke stvari. Moram vas pitati jednu stvar, gospodine Čolak. Koliko ova situacija zapravo uopće može utjecati na predstojeće izbore? Prvo na njihovo održavanje, drugo na sprovedbu izbornih rezultata. Može li uopće? Maže se nekako time, je li? Što se tiče, znate, ne postoji zaista zakonska zapreka kad je riječ o raspisivanju i provedbi izbora. Međutim, naravno, logički se postavlja pitanje koji je smisao provedbe izbora ako i ne možete implementirati. Naime, pravna sigurnost je nešto što je temelj vladavine prava. Da se ne mogu implementirati, da budemo malo plastičniji. Pa ako nema, mi sad trenutno nemamo odredbi u izbornom zakonu temeljem koje bismo mogli popuniti Dom naroda. Uh-huh. Ako vi ne možete popuniti Dom naroda, vi naprosto ne možete izabrati izvršnu vlast u federaciji, ni predsjednika, ni do predsjednika, niti vladu federacije. Ne možete izabrati, dakle, Dom naroda na državnoj razini. Prema tome, ne možete imati vlast niti na državnoj razini, niti na razini entiteta federacije Bosne i Hercegovine. Pazite, moram vrlo, vrlo kratko, molim vas. Dakle, rješenja koja smo nudili i rješenja koja su bila na stolu, kad je u pitanju izbor članova predsjedništva i za koje zalažemo se, ne idu za tim da se omogući Hrvatima samo da u što mogućoj mjeri osiguraju utjecaj. U istom odnosu i Bošnjacima da u što mogućoj mjeri utiču na izbor jednog člana. U postojećoj situaciji, a i provođenjem predsjedaj Sejdić-Finci, nije moguća niki jedno rješenje koje će značiti da jedan narod isključivo bira jednog, drugi narod isključivo bira drugog. I u ovom trenutku, a i provođenjem predsjedaj Sejdić-Finci, u istoj mjeri Hrvati mogu utjecati na izbor bošnjačkog člana kao što i Bošnjaci mogu utjecati na hrvatskog člana. Dobro. U rješenju koje je bilo ponuđeno u Fileovom posredovanju kad su bili oni kantoni. Da. Dakle, nemoguće je 100%, ali 90% utjecaj jednog i drugog naroda bio. I on je s te strane bio jednak za oba naroda. Moram se ovdje korigovati, kolegu. Ovo oko izbora, zanima me isto vaše mišljenje. Dakle, provođenje izbora i implementacija sprovedbe izbornih rezultata. Mi zaista, ukoliko se raspišu izbori, a ne pronađemo rješenje za Dom naroda, sve ostalo mogu izbori, ali ako se ne pronađe za Dom naroda, mi ćemo zaista imati ozbiljnu ustavnu krizu. I mi moramo sve učiniti i pronalaziti kompromise i sa dobrom političkom voljom tragati za kompromisom da pronađemo rješenje. A šta je kompromis, gospodine Čolak? Pa vidite, kompromis je svakako uvijek dobro rješenje, ali vi kompromis morate tražiti u okviru određenih datosti, tako da. Da, vi ste rekli, šta su te datosti? Pazite, ne možete vi sada tražiti, recimo, kompromis suprotno ili izvan odluke Ustavnog suda. Ne možete ga tražiti mimo Dejtonskog ustava, aneksa 4, bez obzira što ja mislim o tom ustavu. Ni izvan ustava federacije, jel tako? E sad ćemo, moram se referirati, dobro ste to napomenuli, kad je riječ o Ustavu federacije, vidite. Zaista, Ustavu federacije piše u članku 8 stavku 3, kako da će u Domu naroda biti najmanje jedan Hrvat, jedan Bošnjak i jedan Srbin iz svakog kantona ako jedan takav bude izabran u zakonodavno tijelo tog kantona. Mm-hmm. Međutim, Ustavni sud u obrazloženju svoje odluke, kad je praktično proglasio neustavnim odredbe izbornog zakona, rekao je da u krajnjem ali mogućem slučaju moguće je da samo jedan predstavnik jednog konstitutivnog naroda živi na prostoru jednog kantona i kao takav bude izabran. On je, dakle, nelegitiman. Isto to pravilo, dakle, koje vrijedi ovdje za obrazloženje, vrijedi i za ovo, Ustav federacije. I zato je išla nova apelacija prema Ustavu, da i to znate, moram reći, to naša javnost zna, zato što su kolege iz ovih drugih stranaka stalno inzistirale na toj odredbi koja je, po mom dubokom uvjerenju, sada, poslije ove odluke Ustavnog suda, potpuno irelevantno. Imamo još 40 sekundi. Gospodine Genja, šta je kompromis? Šta je rije? Opet smo nekako detektirali stvari. Tu smo se negdje zadržali. Mogući kompromis.
Čega se zadržavamo godinama? Dakle, mi zalažemo se za konstitutivnost svih naroda na cijelom prostoru i zalažemo se da se osigura svima i svakog dijela da mogu biti birani i da budu izabrani. Mislim da je to razumljivo. Rješenje da bi se smanjili ovaj utjecaj, treba eliminisati moguće manipulacije, moguće rješenje je povećati broj delegata i na taj način umanjiti značaj ovih brojeva o kojima je riječ. Hvala vam puno. Hvala što ste odvojili vaše vrijeme i evo, puno sreće u daljem radu i vidimo se nekom drugom prilikom. Razgovarat ćemo, nadam se, kad budete imali rješenje. Hvala puno našim gledateljima, gledateljkama. Gledali ste Kontraste. Ostanite i dalje uz program Al Jazeera.